ali i inicijativa Triju mora, povezivanje Jadrana, Baltika i Crnoga mora koju između ostaloga SAD podržava i tu smo vrlo konkretno sa sugovornicima, primjerice u Atlantic Councilu, razgovarali kako do sljedećeg sastanka u Vroclavu kojem ćemo supredsjedati predsjednik Poljske Duda i ja, kako do tada pripremiti vrlo konkretne projekte infrastrukture, izgradnje energetske, prometne, digitalne i druge infrastrukture kako bi se poboljšala konkurentnost i opće život na prostorima te srednje Europe kojoj pripadamo. Da, na to pitanje ćemo se vratiti malo kasnije. Zadržao bi se još na medijima koji su vas uistinu dosta žestoko napali i kritizirali misteriozni put u Ameriku, kako su brojni pisali. Mediji su znali prešućivati putovanja Stipe Mesića koja nisu bila uvijek do kraja transparentna. Ivo Josipović je imao sličnih putovanja, jedan dogovor sa Britanijom u kojem isto javnost ništa nije znala. Mediji su u svim tim slučajevima zapravo pokazivali jednu priličnu nezainteresiranost. Kad se radi o vašem putu u Ameriku, imam dojam da su svi skočili na noge. Kakav je vaš dojam u tom kontekstu? Prije svega moram kazati, kad je riječ o bivšim predsjednicima, rekla sam na početku i ostajem pri tome, ja ih neću kritizirati, niti neću govoriti o njihovom radu. Gospodin Josipović i ja smo bili u predizbornoj kampanji, nakon toga smo podvukli crtu. Ja radim svoj posao dalje, bez obzira što su obojica njih komentirali i kritizirali mene u javnosti ovih dana i ranije. Na to se neću osvrtati jer imam svoju agendu, imam program, imam obećanja koja sam dala prema našim građanima i koje namjeravam izvršiti. Doista sam čula ovih dana, ne samo u medijima, nego i od novinara i od onih dobronamjernih koji su me zvali, da su se pričale svakojake priče. Mislim, slušajući ovo da sam trebala doći s državnim zrakoplovom, ogromnim izaslanstvom, na crvenom tepihu, prije svega trošiti državne novce za nešto što sam mogla odraditi sama s jednom suradnicom, ili pak u doba kad je gospodin Barack Obama još uvijek službeni predsjednik SAD-a, dakle, a ne dolazi njegu u posjet, to je potpuno deplasirano i ti samozvani stručnjaci za diplomaciju trebaju se doista probuditi i shvatiti da je ne samo 21. stoljeće, već da dolaskom Trumpa se otvara jedan sasvim drukčiji način diplomatskog djelovanja kojem se mi moramo brzo prilagoditi. Do takvih priča da sam otišla na nekakve estetske kirurške zahvate, a zapravo kirurški zahvati treba jedan na našoj diplomaciji, od kojeg jedan dio doista ne radi svoj posao. Kao što sam nebrojeno puta isticala, imamo sjajnih diplomata koji se jako trude, ali ima i onih i kojima nije mjesto u diplomaciji. Nadam se da ćemo sljedećeg tjedna zajedno s premijerom i ostalima početi donositi promjene i reformirati tu našu diplomatsku službu. Ali da se kratko vratim na medije. Na državne medije. Na državne medije. Sve ovo što se događalo, ja sam počela doživljavati iskreno kao mobbing. Dakle, sve nekakva afera za aferom koje nemaju smisla. Međutim, imam dojam zapravo da mediji žele meni nametnuti agendu ili da me žele zaustaviti u svojem radu. Imam dojam da dijelu medija i dijelu analitičara smeta ta nacionalna suverenistička politika koju vodim. Nacionalna suverenistička politika znači nacija kao Hrvatska, kao država, dakle kao članica Europske unije i NATO-a, ali država koja samostalno donosi svoje odluke o pitanjima koja su od nacionalne sigurnosti, koja su bitna za suverenitet Hrvatske, koja ima svoje oružane snage, koja jača svoje oružane snage koji su prvi jamac naše sigurnosti, jer oslonimo se prije svega na sebe same, kao što smo vidjeli u prošlosti, a ovi napadi mogu me samo ojačati. Moja je životna deviza, što te ne ubije, to te ojača. I ja ću apsolutno nastaviti raditi sve što je u mojoj moći kako bih nastavila upravo takvu politiku koja jača Hrvatsku, koja jača položaj Hrvatske u međunarodnim odnosima, koja je usmjerena na rješavanje ključnih egzistencijalnih pitanja kao što je demografija, kao što je ostanak mladih, kao što je hrvatski ponos na sve ono što smo učinili, na sve one naše ljude koji su se proslavili u inozemstvu kao sportaši, kao umjetnici, kao inovatori, kao znanstvenici, da njih privučemo nazad da pridonose životu u Hrvatskoj. 2 su godine od vaše pobjede na izborima, točno baš danas je taj datum, se poklopio. U te 2 godine ste surađivali sa čak 3 vlade, što je prilični raritet i rijetko se kome pruži takva prilika. Što je bio najveći izazov? Što je bilo najteže? Bili ste naravno uključeni u sve te pregovore.
i pomno ste pratili tu zapravo dramatičnu hrvatsku priču. Pa, znate, nije bilo jednostavno. O bivšim vladama neću govoriti zato što, kao što sam rekla, podvučemo crtu i nije dobro vraćati se u prošlost, plakati nad prolivenim mlijekom i optuživati nekoga drugoga za ono što se danas događa. Mogu reći samo da mi je žao da neki nisu prihvatili moju ispruženu ruku za suradnjom, jer držim da je suradnja sinergija, a ne kompeticija između nas, ne natjecanje ko će imati bolji rejting ili kome će se pripisati nešto što je dobro učinjeno. Dakle, držim da je ta sinergija, taj zajednički rad najbitniji u svemu tome. Mislim da se, dakle, nije bilo lako jer u zapravo 1/3 mojega mandata promijenile su se 3 vlade. Najveći izazov bile su konzultacije u kojima, moram vam reći, bilo jako puno pritisaka sa sviju strana. Silnih političkih pritisaka za koje je trebalo biti doista čvrst i odgovorno razmišljati o budućnosti i stabilnosti države, a ne o političkim opcijama ili preferencijama i zadržati stabilnost države. Stabilnost države koja je ključna i radi kreditnog rejtinga i radi toga kako će nas cijeniti druge države. I moram vam reći da je sveukupno, bez obzira što je nažalost izgubljeno to vrijeme, nismo puno učinili upravo zbog promjene vlada, zbog toga što su dugo vlade bile tehničke, ali Hrvatska je zadržala u međunarodnoj zajednici taj dojam stabilnosti. Dakle, da smo svjesni i sposobni ići iz jednih izbora u druge, iz jedne vlade u drugu, da je prijenos ovlasti miran, a u tome vjerujem, držim da sam osobno jako puno učinila. Jednoga dana ćemo možda moći i više progovoriti o nekim stvarima koji su se događala izvan zatvorenih vratiju, ali pružiti upravo tu mogućnost prijenosa ovlasti, pružiti ruku suradnje svakoj vladi, biti dobronamjeran u svemu tome, promovirati zajedništvo. To je ono što sam činila i moram još samo dodati, vidim da ste nestrpljivi za sljedeće pitanje, ali moram dodati da evo sad sam po prvi puta doista ohrabrena ovom atmosferom, jer vidim da svi politički čimbenici osjećaju tu potrebu za zajedništvom, uključujući i oporbu i gospodina Bernardića, koji je predložio da se sjednemo i da porazgovaramo o nacionalnim interesima. Možemo se mi razilaziti ideološki koliko hoćete i u dnevno političkim raspravama, ali nacionalni interesi moraju biti zajednički svima i tu se moramo ujediniti i moramo ih zastupati, jer dolazi vrijeme ne kad je samo globalna konkurencija ogromna, već kad će i izazovi sigurnosti i stabilnosti svake države biti puno veći nego što su bili do sada. Imam 100 pitanja, nešto manje minuta, pa zato sam nestrpljiv. Evo, požurit ću ja onda. Na samom početku ste izašli sa zapravo novom hrvatskom vanjsko-političkom strategijom. Ona se tad zvala Jadran-Baltik. I napravili ste stanoviti odmak od one politike koja je bila potpuno koncentrirana na regiju, primarnu, gotovo isključivo samo na regiju. Moje pitanje je zašto odmak od regije u tom kontekstu, one obsesivnosti, kako se meni činila, i što zapravo donosi Jadran-Baltik, obzirom da opipljivih stvari do sada na tu temu nismo vidjeli? Ja nemam apsolutno ništa protiv prostora jugoistoka Europe. Što više držim da Hrvatska doista tu treba biti predvodnik i lider. Ali ono čemu sam se odupirala jest regija s velikim slovom. Dakle, nekakva zamjena za nekakav supstrat Jugoslavije ili već kako to bilo. Kao prvo držim da Hrvatska pripada nekoliko različitih regija, mediteranskoj, srednjoj i europskoj, i posebno ovoj Baltik, Jadran, Crno more, inicijativa Triju mora, o kojoj smo se dogovorili. Dakle, jednostavno želim asertivniju vanjsku politiku. Ne želim da se zaključamo na Balkan. Mi možemo puno više od toga. Zašto? Užasno mi smeta kad ljudi kažu da je Hrvatska mala država. Nije mala ni geografski, vjerujte mi. Ja sam u 2 godine svojega mandata, evo, pokušavam proći cijelu Hrvatsku, nisam prošla još, prošla sam jedan mali dio, niti blizu onoliko koliko bih htjela. Ući u svako selo, doći do svake lokalne zajednice. Dakle, nismo mali po tome, a pogotovo nismo mali po potencijalima i po onome što možemo pridonijeti europskoj i svjetskoj politici. A ova usporednica Jadran, Baltik, Crno more usmjerena je na jačanje prostora koji se prije nije povezivao međusobno, koji prirodno pripada zajedno, jer to je ona autentična srednja Europa kojoj Hrvatska pripada. Mi
nismo ni istočna Europa, niti smo nekakva balkanska država. Mi jesmo negdje na jugoistoku, srednje europska mediteranska država, dakle na jugu te vertikale, odnosno uspravnice između Jadrana i Baltika. I predsjednik Duda, predsjednik Poljske i ja, došli smo otprilike istovremeno na tu ideju povezivanja prostora. Poklopilo se to s inicijativom Atlantic Councila o energetskoj sigurnosti, učinkovitosti i neovisnosti toga prostora i to smo nadopunili mnogim drugim idejama i kao što sam rekla, gospodin Duda i ja predsjedat ćemo o tom sljedećem sastanku u Vroclavu gdje vjerujem da ćemo imati vrlo konkretne projekte koje će pridonijeti digitalizaciji prostora, boljem prometnom povezivanju, boljem energetskom povezivanju, ali ćemo isto tako uključiti i jugoistok Europe jer Hrvatska ne može se izmaći iz svoga susjedstva. Mi moramo osigurati da ono bude stabilno, da sve te države uđu u članstvo Europske unije i NATO-a za one koje to žele, naravno, da se u to ne upliču neke treće zemlje, nego da to bude odluka integracija, odnosno Europske unije i NATO-a i države kandidatkinje koja to želi i da im na tom putu mi pomognemo koliko god možemo uz preduvjet, naravno, da ispune sve iste kriterije koje smo i mi ispunili. Imam dojam da ste bili medijski pa dijelom i politički ignorirani u toj novoj hrvatskoj vanjskoj politici. Jeste li zadovoljni načinom na koji su veleposlanici tumačili hrvatski udio u uspravnici Jadran-Baltik? Pitam to obzirom na činjenicu da su veleposlanici poslani u doba ranijeg mandata sa zapravo jasnim preferencijama vezanima uz regionalnu politiku kao primarnu politiku. Prethodna Oreškovićeva vlada i ministar Kovač su podržali tu inicijativu i oni su doista prilikom ove organizacije prvog samita inicijative u Dubrovniku učinili jako puno. I tek tada su zapravo veleposlanici počeli dobijati one konkretne informacije o inicijativi, a ja vjerujem da će sada uz gospodina Štira koji je novi ministar i s kojim imam odlične odnose, da ćemo nastaviti taj rad i bez obzira što je, opet ponavljam, sljedeći sastanak u Poljskoj, da će se hrvatska diplomacija maksimalno angažirati, jer to je inicijativa koja nije protueuropska, koja nije usmjerena ni protiv Rusije, ni protiv Europske unije, što više ona je usmjerena zapravo na koheziju Europe i europskog prostora i na jačanje ovih svih naših država za koje iskreno moramo priznati da ekonomski još uvijek puno slabije stojimo od nekih drugih članica Europske unije. U jednom intervjuu ste izjavili da neki hrvatski veleposlanici ne promiču hrvatske nacionalne interese. Niste eksplicirali na koga mislite, pa evo pitanja barem o kojim primjerima se radi i o kojim imenima se radi. Pa imena vam neću govoriti jer to ne govorim, ne volim ni sa kime komunicirati preko medija na taj način. Svoje sam mišljenje iznijela i iznijet ću ponovno i predsjedniku vlade i ministru vanjskih poslova. Primjer koji sam istaknula jednom u medijima je bilo pitanje koje je mene doista konsterniralo kad smo iz veleposlanstva u Beogradu dobili upit da je srbijansko ministarstvo vanjskih poslova zatražilo od svih veleposlanstava da na dan domovinske zahvalnosti, pobjede i domovinske zahvalnosti u Hrvatskoj spuste zastavu na pola koplja i kad su oni pitali što da rade. Gledajte, mislim, kako kao hrvatski diplomat možete uopće postaviti tako pitanje, dovesti tako nešto u pitanje. A osim toga i ovaj imidž koji je Hrvatska stekla, nažalost, djelovanjem nekih političara u Hrvatskoj, a po potpomognutoj politikom susjednih država, posebno Srbije, koja bi se od toga doista trebala ustručavati o nekakvom ustaštvu u Hrvatskoj. Nažalost, to su zdušno podržavali i neki naši veleposlanici. Iz Srbije